Dobrodošli na kanal Self-Awareness Art of Change, svjesnost, umetnost promjene. Ja sam Goran Stajčevski Đina. Treća emisija u serijalu koji obrađuje djela Eckharta Tolla nosi naziv Kada ste budni. Ne želim na nikakav način da umanjim istraživački opus i djelo Eckharta Tolla, ali je neophodno da se njegovi nalazi preispitaju i budu potvrđeni ili odbačeni, isto kao i svačiji drugi. Da bi moje izlaganje i analiza bili autentični, citirat ću segmente njegovog dela. Eckhart Tolle kaže: kada ste budni, vi sebe prepoznajete kao svjesnost koja stoji iza tog budjenja. Šta ovo znači? Ako sam svjestan, ja ću prepoznati sebe kao svjesnost, zaključuje Eckhart Tolle. Ponovo intelektualna floskula. Suštinsko pitanje glasi: kako postati svjestan sebe? Kako prepoznati sebe kao svjesnost? Informacija nije spoznaja. Prepoznati ne znači znati kako doći do svjesnosti. Ne znači znati to sprovesti u praksi. Eckhart Tolle doznaje, svjesnost umanjuje utjecaj razmišljanja. Korišćenjem SAFE metoda imaginativne terapije otkrio sam. Svjesnost pravi da naše razmišljanje bude kristalno jasno i efektivno. Eckhart Tolle potvrđuje, svjesnost je svjesna veza sa univerzalnom inteligencijom. Pitanje koje se samo nameće glasi: da li iz ovoga možemo doznati šta je svjesnost? Apsolutno ne. Citiram Eckharta Tolle: svjesnost je svjesna veza. Da li iz ovoga učimo šta je svjesnost? Eckhart Tolle zaključuje: svjesnost je prisustvo, svest bez razmišljanja. Istražujem i pitam: svjesnost je svest? Kako to odjednom svjesnost postaje svest? Šta je suština svesti? I najvažnije, kako je Eckhart Tolle doznao da je svjesnost svest bez razmišljanja? Koji metod koristi Eckhart Tolle da bi došao do ove floskule? Koristim se i metod imaginativne terapije i spoznaje. Deo nalaza Eckharta Tolle su racionalistički, jer proizvode intelektualne kompozite bez suštine, poime. Proizvodeći poime, on nameće prioritet sebi i njegovim pratiteljima, a to je vrhunsko načelo racionalne prirode. I zbog toga, ni posle 10, 20 ili 50 godina bavljenja duhovnošću, vi se nećete osvestiti, odnosno probuditi. Nećete znati šta je svjesnost, nećete znati šta je svest, nećete znati da postoji sistem svjesnosti, jer je Eckhart otkrio jednu sliku u mozaiku. Nije imao sposobnosti da vidi celu sliku, ali on želi da to zna ili zamišlja da to zna. S druge strane, sve spoznaje do kojih sam došao koristeći SAFE metod imaginativne terapije su dobiveni kroz lično i iskustveno doživljavanje. Opraštam se od vas porukom: kada ste budni, donosite svesne odluke. One kreiraju realnost u kojoj vlada mir i spokoj.